Nakon gradskog HDZ-a i afere čekaonice na površinu isplivala i afera županijskog HDZ-a. Otkrili su je Srđevci, a zbog krivotvorenja podataka i, kako kažu, obmane županijskih vijećnika i prevare sudionika natječaja za cestu Korčula-Račišće, traže ostavku župana Nikole Dobroslavića i ravnatelja Županijske uprave za ceste Iva Kaštelana. Župan Nikola Dobroslavić tvrdi da afere nema, pa neće tako ni podnijeti ostavku. Ma to je smiješno, to je jadno. Na skupštini Zračne luke Dubrovnik ponovno produljen mandat na sljedećih 6 mjeseci Franu Luetiću. Kad će država raspisati natječaj za novog direktora, obavijeno je velom tajne. Započelo potpisivanje ugovora za prodaju dionica TUP-a. U ponedjeljak će se održati izvanredna skupština UTD Raguze, na kojoj će se donijeti odluka o kreditnom zaduživanju većem od 10 milijuna eura kako bi se kupio TUP. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, pratite Tjednik. U tjednu za nama otkrivena je druga afera HDZ-a u ovoj godini. Riječ je o aferi županijskog HDZ-a oko raskidanja ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće. Naime, kako tvrde pojedini županijski vijećnici, čak 5 mjeseci nakon što je ugovor raskinut, župan Nikola Dobroslavić i HDZ-ovi vijećnici na županijskoj skupštini tajili su tu informaciju, a vijećnicima skupštine dali su na glasovanje financijske planove u kojima se navode sredstva iz raskinutog ugovora koja kao takva ne postoje. Unatoč raskidu ugovora, javna nabava za ovaj projekt je nastavljena, iako je Županijska uprava za ceste ostala bez europskog financiranja projekta. Pred kamere Dubrovačke televizije stao je glavni akter, župan Nikola Dobroslavić. Aferu negira, ostavku podnijeti neće. Iako na dan otkrića afere župan Nikola Dobroslavić nije htio pred kamere, dan nakon ipak se predomislio. Poručuje kako je sve izrečeno od strane Srđevaca smiješno i neutemeljeno. Nema nikakve afere, nije bilo ovih 13 godina u županiji od kad HDZ i od kad sam ja na čelu županije, nema je ni sad, neće biti ni u budući. To je očito jedna želja da se iz nekog razloga pokušavaju stvarati nove afere koje bi se vezivale za HDZ. Jedan je to od brojnih projekata koji radi ova županija, radi ga uredno, odgovorno i završit će ga ukoliko građani na tom prostoru još uvijek žele taj projekt. No, postavlja se pitanje iz kojeg se točno razloga skrivao raskid ugovora sa Županijskom upravom za ceste vezano za rekonstrukciju ceste Korčula-Račišće. Ma nije se on sakrio ni prešuto jer se događaju te stvari i to nema potrebe obavještavati posebno javnost, budući da se očekuje novi ugovor koji će biti prilagođen dopunjenoj građevinskoj dozvoli, koja predviđa nešto više troškova. Neiznošenje ključnih dokumenata koji mijenjaju tijek projekta župan ne smatra obmanom javnosti. Zbog toga što je gospođa Šajn Kovačević jako vehementno i ružno govorila o projektu na samoj županijskoj skupštini, što naravno smo tad već utvrdili da ne stoji, i plan Županijske uprave za ceste za 2022. godinu je prihvaćen jednoglasno. Dakle, nek uvjere svoje kolege u Županijskoj skupštini ako misle da imaju pravo na što. Na pitanje hoće li podnijeti ostavku dao je vrlo kratak i jasan odgovor. Ma to je smiješno, to je jadno. Po pitanju najavljenih pravnih postupaka, župan ističe kako je to pravo Srđevaca koje mogu iskoristiti kao do sada. Zatim je krenuo nabrajati sve njihove neuspjele tužbe. Ako misle da na takav način mogu postići neki probitak za sebe, neka tuže. Nisu uspjeli niti u jednom slučaju. Mogu se sjetiti da su nas tužili za izmjene prostornog plana županije i tu su tužbu na
Visokom upravnom sudu izgubili. Isto tako su nas tužili za studiju utjecaja na okoliš, odnosno okolišne uvjete za Centar za gospodarenje otpadom, također su izgubili. Tužili se Europskoj komisiji za CGO, ne vidimo da su u nečem uspjeli. Čuli ste župana, ostavku neće podnijeti, aferu u cijeloj priči ne vidi, ali zato i dalje tvrdi kako je projekt rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće izuzetno vrijedan projekt od kojeg se nikad nije odustalo, ali kako u njega još uvijek nije uložena niti jedna jedina kuna. Unatoč HDZ-ovom negiranju afere oko projekta rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće, Srđevci i dalje prozivaju župana Nikolu Dobroslavića i ravnatelja Županijske uprave za ceste Iva Kaštelana na ostavke. Idu i korak dalje te najavljuju pravne radnje. Marko Giljača tvrdi da je upravo Nikola Dobroslavić pred vijećnike Županijske skupštine poslao krivotvoreni službeni akt. Nakon što su na konferenciji za medije županijski vijećnici Marko Giljača i Igra Šajn Kovačević zatražili ostavke župana Nikole Dobroslavića i ravnatelja Županijske uprave za ceste Iva Kaštelana, iz županijskog su HDZ-a odgovorili svojom konferencijom za medije. Istup Srđevaca nazvali su politikanstvom, a navode izmišljotinama. Također, odlučni su u stavu kako će se s nadležnim ministarstvom potpisati novi ugovor te nastaviti s projektom rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće. Komentar na HDZ-ovu konferenciju, a kasnije županov stav da neće podnijeti ostavku, tražili smo od Marka Giljače. Pa, župan treba dati odgovor samo na jedno pitanje. Je li pred županijske vijećnike na sjednici u 12. mjesecu dao na osvajanje akt u kojemu su krivotvoreni podaci, odnosno u obrazloženju financijskog plana piše da se poziva na izvore financiranja, na ugovor koji je poništen. Znači, obmanuo je sve županijske vijećnike, obmanuo je javnost, to je jedino pitanje na koje treba odgovoriti. A sva ova priča o tome, je li riječ o hvale vrijednom ili ne hvale vrijednom projektu, je najobičniji spin sa kojeg se želi skrenuti pažnja sa merituma činjenice da su krivotvoreni dokumenti koji su dati vijećnicima. Na navode HDZ-ovaca kako će razmisliti koje će mjere poduzeti kako bi se prekinula laži Srđevaca, Giljača jasno poručuje. Pa oni se koriste očito nekakvim onim tihim prijetnjama, ali to je totalno nebitno. Mi smo jasno i otvoreno jučer na tiskovnoj konferenciji rekli koje ćemo mi mjere poduzeti i jasno smo nabrojili sve pravne postupke koje ćemo pokrenuti, jer nismo naravno gajili iluzije da bi oni mogli preuzeti moralnu odgovornost za ono što su učinili. A na županove navode kako je vijećnica Igra Šajn Kovačević govorila o projektu Korčula-Račišće u ružnom kontekstu, a istovremeno na posljednjoj županijskoj skupštini zajedno s kolegama iz Srđe grad podržala proračun Županijske uprave za ceste, Giljača je kazao. Pa župan je vjerovatno prespavao skupštinu na kojoj smo vrlo, vrlo žustro raspravljali, pogotovo kolegica Igra, ali isto tako i ja sam sudjelovao u raspravi o tome gdje smo jasno rekli sad sve s čime se ne slažemo vezano za taj projekt. Ali to uopće nije tema ove afere. Tema ove afere je da su pred nas dali krivotvorene, falsificirane dokumente sa lažnim podacima. Mi nismo mogli podržati projekt protiv kojega se borimo ima 2 godine. Ali pitanje projekta nije pitanje ovoga što su oni napravili. Kazneno djelo je počinjeno zbog toga što su lažirali, falsificirali dokumente koji su dati na osvajanje. Mi čim smo saznali za to, obavijestili smo javnost o tome i rekli koje ćemo postupke pokrenuti. Kako će se situacija razvijati i koje će pravne mjere poduzeti odvjetnički tim Kluba zastupnika Srđe grad ostaje za vidjeti u danima pred nama. A zbog aktualnosti i velikog interesa javnosti, tema sljedeće emisije Točka gledišta u utorak 15. veljače bit će upravo ova novootkrivena afera. Gostovat će Igra Šajn Kovačević iz Srđe grad te ravnatelj Županijske uprave za ceste Ivo Kaštelan, koji se također očitovao oko raskidanja ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće. Čini se kako ni on ne razmišlja ostavci, a nije niti priznao da je pogriješio. Dakle, mi svoj posao radimo odgovorno, što je i potvrdila županijska vijećnica županijske skupštine. U tome ide i prilog činjenica da je naš financijski plan za 2020. godinu usvojen jednoglasno, kao i planovi prijašnjih godina.
Pa dakle, mi smo u suradnji sa Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture kao posredničkim tijelom, jedan koji dodjeljuje nama financijska sredstva, raskinuli taj ugovor iz razloga povećanja troškova otkupa zemljišta kao i mjera zaštite okoliša koji su sastavni dio pravomoćne dopune građevinske dozvole. Mi sad očekujemo vrlo brzo potpisivanje novog ugovora o financiranju, čime će se stvoriti evo svi preduvjeti za potpisivanje, za donošenje odluke o odabiru, samim time potpisivanje ugovora i početak radova. Predsjednica Županijske skupštine iz redova DDS-a Terezina Orlić pred našim kamerama u obrani HDZ-a poručuje kako je afera malo prejaka riječ za tu cijelu priču. Vijećnici stranke Srđegrad posljednjih dana digli su veliku prašinu zbog skrivanja raskida ugovora sa Županijskom upravom za ceste na projektu rekonstrukcije ceste Korčula-Račišće. Mišljenja vijećnika Županijske skupštine podijeljena. Dok jedni u cijeloj situaciji jasno vide prikrivanje HDZ-ovog neuspjeha koji nemaju hrabrosti priznati, drugi pak ne vide aferu. Među njima je i predsjednica te iste Županijske skupštine Terezina Orlić, koja iz redova DDS-a šalje poruku kako je riječ afera prejaka za cijelu ovu priču. Ne bih rekla da je riječ o aferi. Znači, ovdje bi trebalo razlučiti neke dvije stvari, cijeli taj projekt i cijeli proces koji se događa kroz novine zadnjih dana i medije. Prvo, je li projekt dobar za lokalnu zajednicu ili nije? Je li? Znači, tri javne rasprave su prošle. Po tome bismo mogli zaključiti da je lokalna zajednica za ovaj projekt. Bitno je napomenuti, kako ističe Orlić, da projekt nije ušao u fazu realizacije jer je nadležno ministarstvo tražilo određenu novu dokumentaciju. I to je zapravo za pohvaliti jer upravo i cijela vlada, odnosno mi svi zajedno moramo voditi, htjeli ne htjeli, moramo voditi računa o zaštiti okoliša. I sad dolazimo do ove financijske cijele priče u kojem se usvaja proračun ŽUC-a za 2022. godinu. No u ovoj priči, prema predsjednici Skupštine, zakonski ništa nije upitno. Plan koji se donosi za sljedeću godinu, on se ne donosi na temelju nekog konkretnog ugovora. To je ono što ili lokalna zajednica ili u ovom slučaju ŽUC namjerava napraviti i sagraditi u sljedećem periodu. Ovo je slučaj, kako ističe Orlić, dogovorene priče u kojoj će se tek kada se nedostaci cijelog projekta ispoštuju i donesu, krenuti u smjeru financiranja od Europske unije. U ovom momentu ni jedna lipa nije potrošena na projekt i prema tome nije ni moglo doći do neke, ajmo reći, afere. Jer kad neko kaže afera, onda su uglavnom u pitanju financijska sredstva koja je neko zloupotrijebio, koja je neko nekom platio, a da nije smio itd. itd. No zaiskrilo je oko činjenice da se nastavilo s javnom nabavom u vremenu kada nakon raskinutog ugovora novi još uvijek nije potpisan. Međutim, Orlić smatra kako se na tu situaciju može gledati kao na smanjivanje vremena oko procesa javne nabave, a time i mogućih žalbi po nekoliko mjeseci. Ovdje je bitno, po mom saznanju, da ugovor nije nikakav sklopljen, da nikakav ponuđač nije izabran. To je ovdje bitno. Ha, javna nabava nek ide, nek traje. Opet kažem, po mom saznanju, to je sve u skladu sa zakonom, odnosno nije protuzakonito. Ovdje se radi o projektu koji ima svoje potrebne sada papire, a proces ovaj od par mjeseci koji je nastao u međuvremenu i u tom međuvakumu, zbog nedostatka određenih dokumenata, nije sporno proces javne nabave. No Orlić se pak, kako ističe, ne smatra obmanjenom jer na podatke prikazane s ugovora iz 2020. godine ne gleda kao krivotvorene. Ne bih rekla da su priloženi krivi, nego ajmo reći stari dokumenti. Zakonski nije niti trebalo o tome govoriti. Ipak svjesna je velikog broja nedostataka u samom radu, pogotovo kada je riječ o transparentnosti. Ja bi ovdje načelno rekla da bi nam svima trebalo puno više, ajmo reći, transparentnosti i puno više neke odgovornosti u smislu, pa pogledajte samo koliko su nam rokovi, koliko nam uopće traje da jedan projekt od početka do kraja bude završen. Ono, ostariš u međuvremenu dok se jedan projekt ne završi.
Ovakav istup Srđevaca gleda kao prenapregnut u svojim izjavama. Ipak, dodaje kako je to svačije pravo, te kako zbog toga i služi oporba. Pravo je doista i oporbe i svakog građanina, naravno, da preispituje odluke. Oporba je tu da bude korektiv vlasti i naravno da je legitimno pravo, pa u ovom slučaju i Srđevaca sa svojim partnerima, da ispituju i zakonsku neku, ajmo reći, pretpostavku da se nije radilo u skladu sa zakonom. To je doista njihovo pravo i ja mogu to samo podržati u njihovom pravu. Bitno je naglasiti, kaže Orlić, da je proračun za 2022. usvojen, te kako on ne ovisi o nikakvim ugovorima, već o projekcijama koje bi trebale biti zasnovane na realnim pretpostavkama. Na održanoj skupštini Zračne luke Dubrovnik u Zagrebu ponovno je produljen mandat dosadašnjem direktoru Franu Luetiću. Podsjetimo, u ponedjeljak 7. veljače Luetiću je istekao mandat, pa mu je ponovno produljen na novih 6 mjeseci i to po preporuci Vlade Republike Hrvatske, unatoč činjenici da je brat potpredsjednice Europske komisije za demokraciju i demografiju Dubravke Šuice već odavno ispunio sve uvjete za mirovinu. Inače, puno je nepoznanica oko ove cijele situacije koja se odnosi na imenovanje nove čelne osobe Dubrovačkog aerodroma. U rujnu 2017. istekao je mandat tadašnjem direktoru Roku Toliću, a država umjesto da preko natječaja odabere novog direktora, do danas stalno obnavlja mandat upravo Luetiću. Podsjetimo kako su već bila raspisana 2 natječaja za čelnu funkciju ove tvrtke u državnom vlasništvu, no oba su poništena, a u resornom ministarstvu mora, prometa i infrastrukture na čelu s Olegom Butkovićem nikad nisu dali konkretne odgovore na naša novinarska pitanja. Dioničari su započeli s prodajom dionica TUP-a. Postupak potpisivanja ugovora trajaće do kraja ovog mjeseca, a s predsjednikom uprave TUP-a Lukom Majićem razgovarao je Vlaho Bogoje. Nekada vodeći industrijski pogon na ovom području, tvornica ugljenografitnih i elektrokontaktnih proizvoda TUP DD, nakon gotovo 70 godina prestala je s radom. Vlasnici ove tvornice danas su dioničari, odnosno bivši i sadašnji radnici koji su prvi u Hrvatskoj proveli takozvano radničko dioničarstvo i time stekli većinsko vlasništvo nad dioničkim društvom. Osim što lokacija u Gružu nije zadovoljavala tehnološke uvjete, predsjednik uprave TUP-a Luka Majić naveo i ostale razloge koji su dioničare potaknuli na prodaju svojih dionica. TUP je kupio bio lokaciju u Komolcu gdje se mislo preseliti. 2012. grad je donio odluku o prestanku industrijske zone u Komolcu. Tako da je TUP bio prisiljen na gašenje jer na ovom području nije mogao imati više mjesto gdje bi se izmjestilo. A problem je i radna snaga, tako da je došlo vrijeme da se jednostavno mora ugasiti. Skupština dioničara odlučila je pokrenuti postupak prikupljanja ponuda za otkup dionica, a u siječnju ove godine najpovoljnijom ponudom ocijenjena je ona gradske tvrtke UTD Raguza. Ponuda iznosi 10 milijuna 200 tisuća eura, odnosno 68,08 eura po dionici. Nakon što su utvrđeni uvjeti otkupa dionica i zaštićeni interesi dioničara, danas je započelo potpisivanje ugovora sa svim dioničarima koji žele prodati svoje dionice. Danas počinje potpisivanje ugovora kod javnog bilježnika. Prvo potpisivanje idu djelatnici ESOP-a, članovi ESOP-a, a nakon njih će ići i članovi koji nisu ESOP-a. Treba potpisati negdje oko 500 ugovora, tako da će taj postupak potpisivanja kod javnog bilježnika, u ovom slučaju javni bilježnik je Ivo Radović, potpisivanje će prema sadašnjem planu trajati do kraja veljače. Elektrokarbon ESOP je društvo s ograničenom odgovornošću koje ima 110 članova i raspolaže sa 68,8% dionica TUP-a. Članovi ESOP-a, pored ovih dionica, posjeduju i pojedinačne dionice, pa u konačnici raspolažu sa 76% ukupnih dionica TUP-a. 75 plus 1 važna je jer UTD Raguza vrši isplatu kad se osigura više od 75 plus 1 dionica. Rok za
Isplata dionica je 31.3. ove godine. Osim što dioničarima osigurava isplatu, većinski paket od 75% plus jedne dionice daje i budućem vlasniku gradu Dubrovniku odriješene ruke za upravljanje društvom. Da ne bi skupili 75% od ovog ugovora koji je potpisan početkom veljače, propao bi cijeli ovaj posao, ali zainteresiranost dioničara je iznad 95%, tako da tu nema problema što se tiče ovoga 3/4. Luka Majić je za kraj dodao kako iz cijele priče o prodaji Tupa nisu isključeni ni osjećaji. Nakon 35 ili 40 godina koliko su ljudi proveli, oni su i sentimentalno vezani za Tup, tako da njima koliko god dobro dođe prodati dionice, dobiti nešto, njima je u isto vrijeme i žao što Tup ne nastavlja proizvodnju, ali nije bilo drugog načina. Postupak potpisivanja ugovora trajeće do kraja ovog mjeseca, a kupac ima obvezu isplatiti dioničarima ugovorene obveze najkasnije do 31. ožujka ove godine. Posljednjih nekoliko dana ponovno se aktivirala teška mehanizacija na dubrovačkom području. Aktivno je par gradilišta, a s radovima na Batalije nastavila i Atlantska plovidba nakon dvogodišnje pauze. Iz Dubrovačke strukovne grupe za graditeljstvo optimistični kažu kako se situacija na građevinskom tržištu unatoč porastu cijena građevinskog materijala stabilizirala. Nakon zastoja po pitanju građevinskih radova na području grada Dubrovnika, dijelom zbog naglog porasta cijena građevinskog materijala, a dijelom zbog neizdavanja građevinskih dozvola, ovih su se dana konačno ponovo probudili neki od ugašenih projekata. Među njima je i gradilište Atlantske plovidbe na Batali, na kojem su, podsjetimo, nakon rušenja stare zgrade 2019. odmah započeli radovi na novom objektu, koji naglo staju već sljedeću godinu. Nakon 2019. godine kad su radovi bili započeli, mi ih, ne mogu reći da smo ih formalno prekinuli, nego smo ih nekako usporili njihovu dinamiku zbog prvenstveno korona krize koja je nastupila u cjelokupnom svjetskom gospodarstvu i prije 10 dana Atlantska plovidba nastavila je radove na izgradnji Atlant Batala centra. Korona kriza glavni je razlog prestanka radova, kako ističe Putica, no u obzir su uzeli i porast cijena materijala. Mi ćemo ih i danas uskladiti sa onim tržišnim cijenama i evo, nadamo se da će to ipak sada ići jednom ozbiljnijom dinamikom, jer imamo nekakav predviđeni rok gradnje od 2 godine od početka samih radova. Zacrtani rok izgradnje počinje otkucavati sadašnjim nastavkom radova, međutim Putica dodaje kako se u ovakvim poslovima nikad ne može reći kada će to u konačnici točno i biti završeno. Ali računamo da će to slijediti dinamiku prošlog nekakvog plana od 2 godine od početka gradnje. Tu se radi o dosta složenoj konfiguraciji terena obzirom na blizinu mora i vjerojatno će i podzemni radovi zahtijevati neko dodatno opterećenje na samom gradu. A kakva je situacija po pitanju cijena građevinskog materijala? Nakon naglog prošlogodišnjeg porasta iz prve ruke smo provjerili s predsjednikom Županijske strukovne udruge graditeljstva Tomislavom Bačićem, koji je istaknuo kako je sve trenutačno stabilno. Znači, prije nekih mjesec dana smo imali zadnje povećanje cijena građevinskog željeza i samog materijala, znači što se tiče oplate i ostalih nekih popratnih stvari, ali sad je situacija stabilna. Ipak, hoće li cijene ponovno krenuti uzlaznim trendom, Bačić ističe, ovisi od dobavljača do dobavljača. Imamo nekakve naznake da bi to trebao biti ili kod nekih minimalni pad, minimalni rast, to je sve ono na nekakvoj tjednoj, mjesečnoj najviše bazi te informacije. Sad stanje trenutno, ono što sam vam i rekao, je stabilno. Što će se dogoditi za mjesec, dva dana, to samo možemo nagađati. Međutim, problem nastaje u nesrazmjeru ponude i potražnje. Pa evo, sad smo došli nakon porasta i toga svega, dogodilo se na tržištu da potražnja, ono što se traži, da jednostavno ponudu koju imamo na tržištu ne može zadovoljiti. Znači, to su, skoro bi rekao, duplo veći rokovi dobave svih materijala. Ono nešto što smo uspjeli lagerovati na skladištima, to iskorištavamo sad, ali to su nekakve manje količine zbog nestabilnosti samih cijena. A zanimljivo je kako se proteklih godinu i više dana jako malo građevinskih dozvola privatnim investitorima izdalo.
Zbog čega se on dogodio, možemo samo nagađati, ali u periodu od zadnjih pola godine i ovamo su se počele izdavati građevinske dozvole. Mislim da je prevelik broj građevinskih dozvola, pogotovo ovo što se dogodilo sa izmjenom GUP-a i toga svega o kojem smo svi upoznati, prevelik je broj zahtjeva došlo i pretpostavljamo da administracija ne može pohvatati taj konac toga svega. A Bačić se nada kako će se u danima pred nama situacija i po pitanju građevinskih dozvola uskoro promijeniti. A novo proteinsko cjepivo protiv koronavirusa do kraja ovog mjeseca stiže u Hrvatsku, a bit će namijenjeno samo osobama starijim od 18 godina. Struka podržava dolazak novog cjepiva, a građani podijeljenog mišljenja. Hrvatska vlada naručila je prvu pošiljku od gotovo 200.000 doza novog proteinskog cjepiva američke tvrtke Novavax. Peto je ovo odobreno cjepivo protiv korone, a namijenjeno je za primjenu starijim od 18 godina kroz dvije injektivne doze u nadlakticu. Liječnica Ljiljana Betica Radić pojasnila je u čemu se ovo cjepivo protiv koronavirusa razlikuje od dosad prisutnih na tržištu. To je cjepivo kakva mi već imamo, proteinsko cjepivo kakva imamo slična za hepatitis B, imamo za protiv bolesti hripavca koji se koristi u dječjoj dobi. Dakle, to je jedna tehnologija koja je dugo godina poznata. Nanotehnologija također, gdje se pomoću DNA rekombinantne tehnike uzgoji protein šiljka virusa, takozvani ovaj spike trnasti protein, i potrebno je uz uzgojeni taj protein šiljka dodati adjuvans kako bi, to je taj pojačivač, kako bi cjepivo bilo efikasnije. Liječnica Betica Radić kaže kako je ovo cjepivo pogodno za sve one koji su skeptični prema sigurnosti novih cjepiva i nisu htjeli primiti ni jedno od 4 do sad ponuđena cjepiva. O djelotvornosti kaže sljedeće. Tiče djelotvornosti, ono je također kao i ostala ova cjepiva vrlo djelotvorno, 90% ima učinak na, odnosno protiv oboljevanja od težeg oblika bolesti. Dok niti jedno od cjepiva nije registrirano protiv zaraze, tako da to ne bismo obrkali. Možemo se zaraziti, ali kad se dobije cjepivo i stvore protutijela, nećemo dobiti teži oblik bolesti koji zahtjeva bolničko liječenje. Provjerili smo i koliko su o novom cjepivu informirani naši sugrađani. Cijepio sam s jednom dozom radi posla, inače možda i ne bi, ali evo ne pratim pa nisam upoznat s tim. Ja vam o tome apsolutno ništa ne mislim. Imaju drugi koji o tome razmišljaju. Ja sam se cijepila, ako kažu 15 puta, 15 puta i drugo me ništa ne zanima. Stavanje na radiju sam čuo to cijepivo, odnosno čuo sam i prošli tjedan isto preko radija. Ne znam ništa apsolutno o tome. Prebolio sam u 11. mjesecu 2020. Tri put sam cijepljen, poslije toga, evo, ako mi doktorica kaže da treba, to ću odraditi, to je to. Evo. Neki su građani iskazali zadovoljstvo najavom novog cjepiva. Ako ono bude na tržištu, a ja sam bude morao cijepiti treći put, onda će to biti to cjepivo. Jer ovo dosadašnje nije bilo cjepivo u klasičnom smislu riječi. Ovo je genetska izmišljotina koja je puno ljudi dala i misliti. Ja očekujem da znanstvenici, ne ja, nego oni ljudi čija je to struka, da oni to pojasne narodu da narod ne glavinja. Je li to dobro cjepivo ili nije? Nek se ne boje reći istinu. Upoznat sam sa tom pričom. To je, ajmo reći, stara tehnologija koja je poznata već 50 godina. Međutim, ja sam to sve odradio prije sa 3 doze Moderne, tako da, a za ostale svima preporuka za cijepljenje ili time ili ovo što se sad trenutno nudi, jer to još nije stiglo na naše tržište. A jedan je naš sugrađanin podijelio iskustvo s posljednjeg cijepljenja. Mislim da je bodenja više bilo dosta, nakon booster doze ne osjećam se ništa baš posebno dobro, tako da mislim da sam s ovim završio. Prva pošiljka Novavax cjepiva u Hrvatsku stiže od 24. do 28. veljače i davat će se kroz 2 doze u razmaku od 3 tjedna. Potpun imunitet prema razvoju težeg oblika bolesti stječe se 2 tjedna nakon druge doze.
I s ovim smo stigli do kraja. Cijenjeni gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratili ste Tjednik. Ugodan nastavak večeri uz program Dubrovačke televizije.